Neizmjerna tuga i nevjerica na današnjoj komemoraciji ubijenom banjalučkom biznismenu Slaviši Kruniću. Oplakuje ga i najuža porodica, ali i prijatelji, poznanici, sadašnji i bivši radnici koji su ga cijenili kao dobrog gazdu. Više od 500 ljudi došlo je da se oprosti od čovjeka koji je brutalno ubijen prije nekoliko dana ispred porodične kuće u Glamočanima. S najvećom žalošću pred prisutnima govori održao otac ubijenog Drago Krunić. Obećao sam na smrt onaj dan svog Slaviše. 99% sam ubijeđen da će MUP na profesionalan, ljudski, korektan način odraditi svoj posao. Da ne širim i da ne dužim. Ovdje nije u pitanju politika, ovdje nije u pitanju mržnja, ovdje je u pitanju plaćeno ubistvo. Te plaćene ubice. MUP ne može raditi sam. Mi smo svi ovdje MUP. Koliko nas god ima, pa ako svak po riječ da za MUP, sastavit ćemo i popuniti tu ukrštenicu da se riješi ovo. Ja sam izgubio, moja porodica i ja. Sve što sam imao. Živio sam za pravdu. Umrijeću za pravdu. I svaki roditelj koji bi ovo doživio, mislim da bi se ovako i na ovaj način ponašao. Moj Slaviša je iza sebe ostavio 4 djece, moja je Nevena punoljetna, udata. Ali aj pomognite mi da živimo za moja 3 unuka zajedno. Slaviša je krenuo posao sa 4 zaposlena, a sada ih je 1200. Imao je osjećaj za mlade ljude, vratio je život, ali i nadu običnim građanima. Dani bi mi trebali da nabrojim sve ljude kojima je pomogao, ispričao je Krunićev drugi, jedan od direktora firme Sektor Security, Radomir Bojić. Stvarao je mostove među ljudima, vjerama i nacijama. Pred izazovima i problemima se nije sklanjao. Hrabro im je išao u susret. Uvijek prvi i uvijek ispravan. I uvijek na pravoj strani. Godine koje dolaze samo će još čvršće da potvrde da je Slaviša bio svijetli primjer istorije i njen najsjajniji dio. Dobar čovjek Slaviša okupljao je i dobre ljude oko sebe. Takav je bio i Žarko Pavlović. Otac i sin, suprug, odani prijatelj i vrsni profesionalac. Komemoraciji su prisustvovali i brojni političari, predstavnici javnog i kulturnog života. Slaviša Krunić rođen je 1971. godine. Iza sebe ostavio je suprugu i 4 djece. Sahranjen je danas na porodičnom groblju u Glamočanima u opštini Laktaši.